povijesti svjetskih prvenstava himna Republike Hrvatske, Lijepa naša. Još nije bilo susreta hrvatske reprezentacije u kojem Šuker nije postigao pogodak. 2:0 vodi Hrvatska protiv Španjolske u Valenciji. Merkur, 30 km od Vitela. Francuski početak hrvatske svjetske nogometne priče. Svjetske. Prve minute. Ilustriran prve našao. Nogometni režim, svakodnevni izbor nogometa. Remek dijelo, apsolutno ste iznenadili vratarja Majke. Ma dobro, ja mislim da je najvažnije da smo pobijedili, jel, samim time što prvi put Hrvatska na svjetskom prvenstvu, jel, to je prva utakmica i znači najbitnije prvo pobijediti. Ja mislim da smo cijela ekipa odigrali odlično, jel, imali smo još uz ta 3 gola, mislim da smo još imali 300% šanse. Mislim da taj mali strah prve utakmice Jamajke koja je sve ona prije utakmice, prije svjetskog prvenstva izvanredno sa Brazilom i da ne nabrajam sve ove utakmice koje su igrali, ja mislim da je bilo najbitnije pobijediti. Jamajka nije imala neke izrazite šanse. Kako je bilo u slačionici nakon pobjede? Pa veliko. Danas imati posla proraditi. Malo više koncentracije i moglo je to biti i vodstvo Hrvatske. Su selektorove bočne misli. Samo pobjednici zaslužuju doček. Negdje drugdje jedini Blaževićev problem. Ne, jer Robert Prosinečki u Nantu i Bordeauxu nije izgledao kao u lancu. Nema dvojbe, to smo bili svjedoci svi da njegov učinak je jučer izostao. Da je njegov učinak bio onakav kakav smo mi i kakav mi možemo očekivati od jednog tako kvalitetnog, ja vam kažem, da mi ne bi izgubili utakmicu jučer. Jer Marić ne bi dao onu loptu, jer to nije vježba. On je morao dati loptu Prosinečkom, ali Prosinečki se nije pojavio. Jedini trening prije Saint-Denis obavila bez nazočnosti. Možda sam ja pogriješio da nisam odmah stavio Prosinečkog. Ali ja imam jedan veliki problem sa Prosinečkim i njegovom muskulaturom. I sad ne znam je li zdrav potpuno ili nije. Samljeni Šuker i evo prigode Jarnija i sama Jarni mora pričekati ili ići sam. Jarni ima solidan udarac i desnom nogom, ali evo Prosinečkog pred vracima, Prosinečki i 1:0. 1:0, Robert Prosinečki, 13. minuta. Robert Prosinečki. Prosinečki i na drugoj vratnici malo kasni Davor Šuker.
I konačno priznanje na najvećoj smotri. Dva heroja ovoga mundijala su sigurno Slaven Bilić po meni i Robert Prosinečki. Mislim da smo svi sretni, zadovoljni i mislim da ova generacija to zaslužila. S druge strane Prosinečki koji je ispao iz ekipe, ali koji nijednim momentom, nijednim gestom nije navodio ekipi cijelini. Mislim da sve kad sad riječ je suvišna. Mislim da smo svi sretni, prezadovoljni. Normalno, ja posle svega ovoga sigurno, pošto si dao gol, počelo je, dobro sam igrao i mislim treće mjesto, mislim da sve govori, jel?